gledate i dobro dan, dobro došli u otvoreni studio Mreže TV. Danas ćemo se baviti bajkama. Da bi se bavili bajkama, pozvali smo gošću Jasminu Žiljak Ilinčić. Jasmina, dobar vam dan. Dobar dan. Za uvodno predstavljanje ja ću vas zamoliti da nam ispričate što možete poručiti stanovnicima zemlje Hajka. Jednom davno, davno, u jednoj zemlji zvanoj Hajka, živjela je jedna bajka. I jedino čemu je sanjala danju i noću, bilo je kako ljudima vratiti priču. Kako im pomoći bar malo više biti i pripovijedati, umjesto imati i izgledati. Ali stanovnici zemlje Hajka, o jadna i majka, za bajku nisu imali vremena. Bili su zauzeti, od Pete do Tjemena. Kapitalizam, elitizam i profitabilna zabava. Ponuda, potražnja i jeftina nabava. Svak protiv svakoga, sebi sve najbolje. Ta zemlja izgledala je kao veliko bojno polje. Kad pogledaš malo bolje, ljudi su oko sebe izgradili visoke zidove, željezne zavjese i bodljikave žice, a prekrili ih džambo plakatima s natpisima mir i demokracija, dijalog, tolerancija i ostale trice. Zato je bajka skupila sve svoje šarene sitnice i otišla, otputovala. Bio joj je pun kufer svega. Otišla je tražiti bajku putnica, otišla je tražiti neka druga lica kojima bi pričala o ljubavi i dobroti, igri, smijehu, hrabrosti i ljepoti. A drugoga dana stanovnici zemlje Hajka probudili su se stanovnici zemlje Hajka i čudom se čudili gdje im je jezik, gdje osjetili su trudno kako im je duša puna jada, ali se nisu mogli izjadati. Srce im je bilo puno bolnih priča, ali ih nisu znali ispričati. I sjetili su se tada. O, jadna i majka, one klaunice zvane bajka, i nastala je tada za njom po zemlji prava hajka. Tražili su je po društvenim mrežama, na televiziji, radiju, novinama. Ali ona je već bila daleko, daleko. I zameo joj se svaki trag. Zato su odlučili tom problemu stati na kraj i sredstvom komunikacije proglasili emotikone. A da bi nekako preživjeli znak sjetno, prebojali su dalje tuga ili sreća, počela je ova priča. Hvala vam najljepša. Hvala i vama na posudbi. Da, da. Svi smo mi stanovnici zemlje Hajka. Ovo je vaš tekst, jel tako? Je, to je moj tekst, to je moja bajka za odrasle. Da. A pišem im bajke za djecu. A kada ste vi ušli u svijet bajki? Pa jako rano, uh-huh. Zahvaljujući moje majci. Uh-huh. Moja mama mi je svaki put prije spavanja čitala bajke. Priče i bajke. I na tome sam jako zahvalna i to mi je jedno jako lijepo i drago sjećanje. I moja najdraža bajka, jedna od najdražih bajke je bila Petar Pan. I sjećam se da sam redovito plakala. Zašto? Kad je čitala Petra Pana. Pa mislim da sam plakala i zbog Petra Pana i zbog Wendy. Jer mi je bilo jako žao da Wendy nije s Petrom Panom i da on nije s njom i tako dalje. A tako je zanimljiva. Prekrasna je. Petar da. Pan je zapravo, ne znam, nekako moja priča. Jer ja sam, zapravo shvatila sam zašto mi je bila draga ta priča. Jer sve nekako kako godine prolaze shvaćam da sam ja i Petar Pan i Wendy. Dobro, u psihologiji kažu sindrom Petra Pana ima neko tko nikada ne želi odrasti. Pa da,
Da, priznajem sad da ne glumim sama sebi psihologa i nekakvu introspekciju i tako dalje, ali moguće, vrlo moguće s obzirom na to i čime se bavim. Tako da s jedne strane je i ta Wendy u meni, znači obitelj, ljubav, svoje gnjezdo, svi ti svoje gnjezdo. S druge strane sam i taj Peter Pan koji voli putovanja, koji voli istraživanja, učenja, avanture. Koji leti kroz prozor kad poželi. Upravo. Kakav je bio vaš razvojni put, dakle tijek, vaša biografija radna koja je dosta bogata i vrlo zanimljiva, evo do ovog današnjeg susreta? Radna. Hvala vam na to pitanju. Nekako rad je za mene sve. Znači rad je istraživanje, rad je ovaj razgovor s vama, rad su i edukacije i zapravo i ono formalno obrazovanje, kako bih rekla i ono neformalno. Tako da kod mene ima i jednoga i drugoga. Zapravo taj rad na sebi i to stručno usavršavanje nikada ne prestaje u bilo kojem zanimanju. To je moj stav. Tako da za mene je, ne znam, učenje jednako putovanje, putovanje jednako učenje. To se isprepliče i ljubav i strast. Dakle, ja sam završila osnovnu školu u Splitu, nakon toga drugu jezičnu gimnaziju također u Splitu i to opći smjer, to je tad bila opća gimnazija u osnivanju. I jako mi je drago da sam završila gimnaziju, a nakon toga, evo, moj zapravo odabir je bilo nešto drugo, odnosno htjela sam ići u Zagreb i studirati komparativnu književnost i kroatistiku, ali zbog spleta nekih okolnosti sam zapravo ostala u Splitu i nekih privatnih okolnosti i obiteljskih razloga, mada je eto i moj uspjeh u gimnaziji bio izvrstan i sve skupa, ali odabrala sam onda učiteljski studij, završila sam ga i jedno vrijeme sam radila na zamjenama u školi, ali uvijek jako, jako vezana srcem, vezana uz Gradsko kazalište mladih. I to je taj trenutak, ta nekako faza mog života i prvi oni koraci koji je nama u to doba dao Goran Golovko koji je radio u Gradskom kazalištu mladih, znači i u glumačkom smislu, rekla bih i u dramsko-pedagoškom smislu, s obzirom da je to bilo jedno jako lijepo razdoblje rada Gradskog kazališta mladih gdje je Goran okupljao mlade u dramskom studiju i moja prva predstava bila je San Ivanske noći. Išli smo na gostovanja i u zemlji i u inozemstvu i ne samo gostovanja nego i edukacije, znači u tom glumačkom i dramsko-pedagoškom smislu. I recimo nešto što jako, jako pamtim, jedan projekt Young Idea u Bergenu u Norveškoj gdje smo sudjelovali mi mladi iz zapravo iz cijele Hrvatske i šire i bilo je jako, jako, jako zanimljivo. Mislim da je tu nekako narasla ta moja ljubav i prema kazalištu i prema dramskoj pedagogiji kao takvoj i radu s mladima i djecom. I onda je kasnije bilo i suradnje sa HNK, došle su neke nagrade i ne znam, nominacije za nagradu Hrvatskog glumišta 2009. 2010. prva nagrada. Za koje uloge, recite nam? I tako. Zapravo, to je bila predstava, ovdje piše naslov Drame o Anti, a prva nagrada na festivalu glumca za predstavu je Moj Pinokio. Dakle, u Gradsko kazalište mladih i to su jako... Lijepo je to kad, eto, struka... vidi, nagradi, rad, trud. Dakle, ja sam neprestano išla na edukacije u inozemstvu, u Hrvatskoj i eto, bilo mi je drago da se to vidi. Ulagala sam u to, živjela sam za to što radim u Gradskom kazalištu mladih i za mene je to bilo jako inspirativno. Nakon toga evo, sam otišla Gradskog kazališta mladih i počela freelancerski život, da tako kažem. Ja sam prije svega dramski pedagog, freelancer i pripovjedačica i spisateljica. Ja pišem priče i poeziju. A uz to radim i sada to ne bi izgledalo, možda to zvuči ovako jako lijepo. Bojemski, i neko bojemski. Kaže bajkovito, da, kao kako ti to tebi. Ali uz to ja uvijek radim barem 2 do 3 posla. To znači da sam uz to ili učiteljica na zamjeni ili asistent ili prodajem sladolede ili dajem poduke ili čistim stanove ili to sve u kombinaciji. Inače sam i urednica i voditeljica jedne emisije za djecu Škrinjica za sne na Hrvatskom radiju Radio Split već 6 godina. Ali jednostavno žongliram zapravo s različitim poslovima i pripovjedam bajke, ali ja sam jedan oblak koji je čvrsto sa dvije noge na zemlji. Glava mi je u oblacima, ali su mi noge na zemlji. Je li vam to naporno, žongliranje? Ili možda s vremenom postaje napornije?
Pa, s vremenom postanete žongler. Vješti. A ja uvijek kažem da neka loptica, neka naranča uvijek ispadne. Ali dobro, kad ispadne, onda od tog soka pokušavam, ne znam, napraviti neku sliku, sjediti neki sok, napraviti nešto korisno. Ali daleko od toga da je, mislim, sve savršeno i da sam ja savršeni žongler, nisam. Zgodna je kombinacija, vi ste učiteljica po obrazovanju i dramska pedagoginja, radite s mladima. Radili ste dosta u GKM-u s mladima i u Play Drami s mladima. Tako je. Znači, to je niz generacija već prošlo, ajmo reći, kroz vaše ruke, kako se kaže. Koliko je glumačko izražavanje važno za razvoj mlade osobe? Jako. Znači, moram sad napraviti samo distinkciju. Znači, u Gradskom kazalištu mladih sam, osim što sam bila glumica, vodila i dramski studio. Znači, dječji dramski studio. To je 7 godina rada. Na to sam i mislila. Tako je. A u Play Drami je to bio glumački studio. Znači, dječji glumački studio. Znači, 2 godine sam bila vanjski suradnik. I to je jedno neprocjenjivo iskustvo. A što se tiče djece, velike su dobrobiti, rekla bih, koje taj rad ima za djecu, i u tom smislu zapravo da bogaćenja leksika, komunikacijskih sposobnosti, pa i socioemocionalnih sposobnosti, jer se djeca uče ponašati u grupi s drugima, zajednički raditi u grupi, stvarati predstavu u manjim grupama, pa onda jedna grupa radi, druga grupa je publika pa promatra svoje kolege pa im daje komentar i obratno i tako dalje. Naravno, i proces stvaranja predstave je nešto što je za njih izuzetno inspirativno i uzbudljivo, i naravno da se tome vesele. Međutim, ja u svom radu stavljam akcent na proces. Naravno da je uzbudljivo i lijepo, i radila sam i javne satove u Gradskom kazalištu mladih i radili smo predstave, recimo Čarobna zdjelica u Play Drami. Međutim, ono što je za mene jako važno i rekla bih najvažnije kao dramskom pedagogu je sam proces, odnosno taj holistički pristup prema djetetu, zapravo taj cjelokupni razvoj ličnosti koji se postiže kroz glumu. Znači, i mašta, i intelekt, i motorika, i socioemocionalni odnosi, komunikacija koja je danas kod djece i kod mladih nekako, rekla bih, kao u nekakvoj čahuri. I onda je treba onako pustiti je samo da se razgrana i potaknuti ih, malo ih motivirati, bocnuti sa nekom rečenicom, s nekom vježbom, i onda se tu dogodi erupcija ljepote. Eto, to je nešto što je i velika radost. Velika radost i igra. Danas je igra nepravedno zanemarena i omalovažena. Iz igre nastaju znanstvena dostignuća, nastaje umjetnost, nastaju veliki pomaci u svijesti, u svemu. Igra je ono što nas pokreće. Jeste li razmišljali samostalno pokrenuti te glumačke radionice za djecu? Tako da ne ovisite ni o kakvim pravilima, samo o svojim. Pa, hvala vam na to pitanju. Ja sam zapravo dramski pedagog freelancer, što znači zapravo da na poziv dolazim u škole, kulturne, umjetničke organizacije, kazališta. Surađivala sam dosta i sa Kaštelanskim kazalištem, Galerijom Meštrović, na Mediteranskom festivalu knjige sam radila svoj projekt autorski, Bajkaonico radionica. Znači, knjižnice, škole, vrtići i tako dalje, a evo sad od nedavno i u Gradskom kotaru Spinut i u Art studiju Pape na Križinama organiziram Bajkaonicu radionice. Evo, baš su nedavno bili dani otvorenih vrata za djecu i roditelje, znači gdje su i roditelji mogli zajedno s djecom se igrati ili promatrati taj proces, što mi je bilo jako drago. I neobično je bilo drago da se javilo dosta pedagoških djelatnika koji su došli gledati to, znači onako sa strane, možda malo voajerski, ali volimo mi svi nekako te bajke i priče, i to je ono iskonsko u nama. To je najstarija književna vrsta, mislim, bajke, i to je ono što nekako čini mi se svima nama je prepoznatljivo i drago, jer se tu radi o arhetipovima koji su nama svima poznati. Dakle, Bajkaonico radionica, ali i edukacije za odrasle i predavanja za odrasle. Nedavno sam održala predavanje u Gradskoj knjižnici Marko Marulić, Živjeli su sretno do kraja života ili Zašto djeci pričati bajke. To je bilo u susret Valentinovu i također u Gradskom kotaru Spinut. Idemo malo o tom predavanju. Što ste rekli? Aj joj, kako to sublimirati sad?
Da, djeci pričati bajke i čitati i pričati, mada postoji velika razlika između pripovjedanja i čitanja, sam za pripovjedanje. Recite, koja je razlika? Da naučimo roditelje i bake i djede brzi tečaj. Brzo, jedan skraćeni. Uh-huh. Pa pozovite me, vrlo rado ću doći. Evo recite. Udruge kazalište. Zašto mislite da je bolje pripovjedati im nego čitati? Zbog čega? Pa evo i zbog ovoga, ovoga sad. Nas dvije pripovjedamo, mm-hmm. pričamo i gledamo se u oči. Kad bi to bilo tako da ja nešto čitam ovdje sa šalabahtera ili vi ili imamo nekakav blesimetar i tako dalje, mislim da bi puno izgubili. Jer ja sad gledam vaše oči kao što vi gledate moje, mimiku, gestu i tako dalje. I mi se sporazumijevamo, izbližavamo i gradimo neki odnos kao i roditelj i dijete i na taj neverbalan način. Da pače, više se toga prenosi neverbalno nego verbalno. I to je ono što dijete pamti. Znači, dijete će zabilježiti roditelj odnos, melodiju u glasu, vrednote u glasu. To će mu biti prioritet. Onaj odnos koji roditelj ima prema bajci i knjizi će vrlo vjerojatno naslijediti, odnosno prepoznati, odnosno kopirati dijete. Sad ste rekli na koji način je bolje, a sad nam recite zbog čega je dobro djeci čitati bajke. Da, svakako je dobro i čitati bajke, naravno, jer taj kontakt s knjigom, znači knjiga kao takva. Ne, shvatili smo, to ste nam sad objasnili, nego zbog čega su uopće bajke dobre za djecu. Dobrobiti bajke. Pa svakako razvoj mašte, ali mašte u jednom širokom smislu, dakle ne samo u tom nekakvo, rekla bih, književno-umjetničkom, nego mašte kao podloge za, recimo, kriterija za odabir zanimanja, mašte kao baze za bilo što čime će se dijete u budućnosti baviti. Mašte kao inovativnosti, maškete kao kreativnog stvaralaštva, bogaćenje leksika, kritičkog razmišljanja, jer dijete razmišlja i kasnije se može i s djetetom pitati što misliš, zašto je taj neki lik to postupio ili što bi bilo kad bi bilo, što ja s djecom radim na radionicama. Znači, ja znam, recimo, zaustaviti bajku u nekom dijelu kad je drugi put pričam i pitati, a što sad? Ili što misliš, što bi bilo kad bi bilo da se nešto drugo dogodilo i tako dalje. Znači, osim kritičkog razmišljanja i zapravo rješavanje situacija nekih koji su slični onim situacijama u bajci, razvoj, emocionalni razvoj, znači prepoznavanje i imenovanje osjećaja, svojih osjećaja i tuđih osjećaja, što je danas kod djece i mladih jako nekako tanko, ja bih rekla. Ova bajka hajka koja je onako možda komična, odnosno sarkastična, ali je zapravo istinita, osjećaj se danas kod djeci i mladih svode na emotikone. Ja dosta radim s djecom i mladima i onda kad pričamo o nekim osjećama, kad ih glumimo, kad ih stavljamo na scenu, pišemo nekakve kartice, situacije i tako, onda su to četiri emocije. Sreća, tuga, ljutnja, strah, otprilike. I to bilo to. Leksik je nekako sve siromašniji. Tako da ja u šali znamo napraviti scenu, recimo, samo sa samoglasnicima. I tako dalje. I onda cijelu scenu napravimo samo sa samoglasnicima, što je onako smiješno, zanimljivo, izazovno, ali je istinito. Naša komunikacija je sve oskudnija. Govorni aparat je sve više zatvoren. On je pasivan, on je nerazgiban. Puno se pažnje posvećuje tijelu, drugim dijelovima tijela, ali ovo isto tijelo, ovo isto dio tijela. Ali je, ono ostaje gotovo nekako zamrznuto, kao da je pod anestezijom. Vratimo se... Puno dobrobiti koje daje vratimo i naravno moralne vrijednosti, pozitivne moralne vratimo vrijednosti. Vratimo se malo na arhetipove koje ste rekli, svima su nam poznati. Da. Mnogima jesu, ali nisu svima. Dajte nam to malo objasniti. Pa to je ono što sam istraživala i čitala kod Junga. Carl Gustav Jung je o tome govorio, znači o arhetipovima u bajci. I isto tako Bruno Bettelheim, koji je napisao jednu sjajnu knjigu Smisao i značenje bajki. Dosta sam čitala i njega. Onda, recimo, Vesna Kraut je puno govorila o tome i mnogi drugi. Znači, arhetipovi su ukratko simboli u bajkama, pojednostavljeno rečeno. Kao što su, recimo, anima i animus ili, recimo, ne znam, zatočena princeza, mudri kralj,
kralj, ne znam... Možda postoji neka od poznatih bajki, pa da nam preko likova, ako nije problem. Ma kako problem. ne. Evo recimo, ne znam, i Pepeljuga, sama Pepeljuga, motiv znači jedne siromašne i drage djevojke koja na kraju biva nagrađena za sve svoje patnje. Pa onda recimo, ne znam, mudra majka, pa ne znam, trojica braća, uvijek su trojica braća, ovaj treći obično ne tu pavko, jel, ili i taj crno-bijeli svijet, jel, koji je uvijek u bajkama, ali kažem, ti arhetipovi koji su bilo koju da uzmete bajku, zapravo naći ćete, evo, sad mi je na pamet pala kineska pepeljuga, ali ja proučavam bajke cijelog svijeta, kineska pepeljuga je recimo zapravo vrlo, vrlo slična, odnosno u svojoj bazi ista kao pepeljuga koju mi znamo, Grimova. Prema tome, to je, znači, samo ona ide, ne znam, na festival pećina, ne ide na Bali, ide na festival pećina i ne dolazi kuma vila, već se ona moli ribljim kostima koje joj daju plavu haljinu itd. itd. Znači, nevjerojatno je to kako zapravo bilo na bilo kojem kontinentu. Vi imate, mi imamo iste bajke u osnovi. Znači i pepeljugu i mudro kralja i trnoružicu i tako dalje, samo su u nekom drugom ruhu, rekla bih. A to je sve zahvaljujući arhetipovima, znači tom kolektivnom nesvjesnom. To su otisci kolektivnog nesvjesnog koji su svima nama i koji na toj nesvjesnoj razini zapravo dolaze u našu svijest, odnosno rješavaju dječje i naše potisnute strahove, ljubomoru, suparništvo među braćom i sestrama, Edipov kompleks i tako dalje. Znači sve su to neke pojave, rekla bih, psihičkog, duševnog života koje, složit ćete se, nisu samo dječje, već ih svi mi imamo. Svi od nečeg takvog bolujemo. Prema tome, bajke su za odrasle. Bajke su i primorno nastale za odrasle. One su se pričale u plemenima i to je posebna osoba mogla pričati bajke i pričali su se uvečer. Kakva osoba je pričao bajke? Osoba koja zato ima dara, osoba koja je bila cijenjena od drugih i najčešće je to bilo uz vatru, uz ognjište. I eto, još jednog razloga zbog čega se udruga koju sam nedavno osnovala zove Krijes. Krijes kao vatra, kao svitnjak, kao simbol vatre, nebeske vatre, koja se, evo, i za Ivanje, i za Jurjevo i tako dalje pali za neke posebne dane i zapravo označava radost i nešto ljekovito. Bajke su ljekovite. Imamo još samo jednu minuticu, vjerovali ili ne. Kako se vidite u budućnosti? Možda ovo je neposredno da nas pozovete na neko događanje ili predavanje? Pa, planovi su održavanje i dalje predavanja i širenja zapravo, rekla bih, svijesti o bajkama i da su bajke i za odrasle. Svakako, evo, mogu reći da ljudi koji su zainteresirani mogu pratiti Facebook profil. To je Kries, K-R-I-S, Kreativno edukativni studio, gdje se nalaze najave svih događanja, znači u Gradskom kotaru Spinu, u Tuar studiju Pape i naravno da, evo, budući da sam freelancer, da dolazim na poziv u škole, u vrtiće, umjetničke, kulturne organizacije i da ću vrlo rado dijeliti i primati, zapravo uvijek je to neposredno, ono što mislim da mi je dano, odnosno i ono što trebam primiti od drugih. Hvala najviše na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Dragi gledatelji, bio ovo Otvoreni studio Mreže TV. Ukoliko ste nešto propustili, a rado bi nas ponovno pogledali, možete to napraviti na našoj internetskoj stranici www.mreza.tv, Facebooku, Twitteru ili nam pišite na e-mail naše redakcije. Ostanite dalje uz program Mreže TV.